Doktor znanosti Nikolaus Herman, počasni konzul Republike Hrvatske u Grazu, vodi konzularne poslove u Štajerskoj. U njegovoj nadležnosti je ostvarivanje suradnje Austrije i Hrvatske i u tom smislu organizira i rukovodi svim diplomatskim i konzularnim poslovima. Dragi prijatelji Slavonskog Broda, moje ime je Nikola Herman, ja sam počasni konzul Republike Hrvatske u Grazu, u Štajerskoj, i tu sam već par puta doveo moje prijatelje i poznanike iz Štajerske u Slavonski Brod i ja ću se potruditi to i dalje tako nastaviti. Posebnu zaslugu ima u izradi niza zakona Republike Hrvatske, poglavito iz područja turizma. Ostvario je i veliki doprinos u promociji regije Slavonije i grada Slavonskog Broda u svim područjima života u Štajerskoj, te je bio suorganizator brojnih prezentacija, turističkih, gospodarskih, kulturnih i brojnih drugih u organizaciji grada Slavonskog Broda, kao i klubova Slavonaca i Brođana u Austriji, posebno u Štajerskoj. Zaslužan za suradnju grada Slavonskog Broda s Južnom Štajerskom, koja je prije 10 godina pokrenuta na kulturnoj razini, budući da folklorni ansambl Broda pod pokroviteljstvom Hrvatske turističke zajednice svake jeseni nastupa na južnoštajerskim svečanostima koje se u organizaciji turističke zajednice grada Leibnica održavaju u Leibnicu. Osim na turističkom i kulturnom planu, inicirao je suradnju i u drugim područjima bitnim za grad Slavonski Brod, osobito u gospodarskom, komunalnom i infrastrukturnom dijelu. Pokrenuo je konkretne razgovore o pomoći u korištenju sredstava iz europskih fondova, poglavito za infrastrukturne projekte, kao i pomoći oko izrade projekata iz drugih područja. Iskazujući poštovanje i zahvalnost za osobiti odnos i izuzetan doprinos u turističkoj promociji povijesne i kulturne baštine, te svesrdnu suradnju i pomoć u području gospodarskog i javnog života na dobrobit građana i grada Slavonskog Broda, dodjeljuje se javno priznanje Povelja počasnog građanina grada Slavonskog Broda.